Ne, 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 kolege su ti koji će reći. Može, hvala vam. Na današnjoj sjednici predsjedništva raspravljali smo prije svega o dvije teme. Jedna, ona koja se odnosi na život i standard hrvatskih građana, to su vladine mjere. Nemojte me krivo shvatiti. Sve ono što će pomoći hrvatskim građanima mi u SDP-u podržavamo i pozdravljamo. Međutim, ne mogu sa sigurnošću reći da je ovo što je danas predloženo takva mjera. Vlada je 4 puta donosila mjere i sada je 5. mjera na istom tragu. A mi i dalje imamo jednu od najviših stopa inflacije u Europi. Jednu od najviših stopa inflacije hrane koja najviše udara one koji imaju najmanje. A i dalje ne dobivamo ništa sustavno. Ovo funkcionira po načelu daj Bože da je svaka godina izborna kako bi HDZ u zadnjem dijelu svojeg mandata barem nešto napravio za građane. Ali trajnosti i sustava u ovome što se radi nema. I to je sukus. Umjesto da se bankama koje se brutalno bogate na račun hrvatskih građana zaprijeti i uvede porez, kao što je to recimo napravila Slovenija, oni s njima sjedaju za stol i razgovaraju, da bi nakon toga šef udruge banaka rekao da u sljedećoj godini razmišljaju o povećanju kamate na pojedine oblike kredita. To je rezultat sastanka. Jedan od. Time se Plenković ne hvali. Razgovaraju sa predstavnicima trgovačkih lanaca, pa onda u ponedjeljak slušamo da će se smanjiti cijena 1300 artikala, da bi to utorak bilo 360, jučer se govorilo o 100-tinjak i danas završimo na košarici od 30. Ajde, hvala Bogu, nismo morali gledati kako naš predsjednik vlade sa svojim ministrima, vjerojatno bi to bili Filipović i Grlić Radman, jede parizer i maže ga majonezom. A kad smo već kod Grlića Radmana, ovo sada, što se dogodilo prije nepunih pola sata, ovo je ispod svake razine. Taj gospodin ima obraza, mrtav hladan, pogledati u kameru, u novinare, u cijelu hrvatsku javnost i reći da je najveća žrtva ovoga on. Pa kako te nije sram? Ajde što ne govoriš hrvatski, što ne govoriš strane jezike, što te niko pod milim Bogom ne razumije, ali ovo smo razumjeli. Ne, Grliću Radmane, nisi ti najveća žrtva ovoga što se dogodilo. 2019. dotični gospodin je od Povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa zatražio mišljenje što da radi sa dividendom. Rečeno mu je da je ima pravo primati, ali da je dužan tu dividendu prijaviti. I što onda napravi? Ništa. Sjedne Miljončić, 2,11 kažu, ništa. A mislim, to je normalno, vjerujem da se svim građanima događa da imaju 2,1 milijon eura, ali eto, nekako ih nisu primijetili pa su ih zaboravili prijaviti. Gordan Grlić Radman, član Vlade Republike Hrvatske i državni dužnosnik, je zatajio i propustio napraviti obvezu da prijavi milijone koje je primao kao dividendu od trgovačkog društva koje velik dio svojeg poslovanja ostvaruje surađujući sa državom. Ako se ne varam, 2020. godine taj udio je bio preko 40%. Da, za 2020. dividendu nije prijavio. Zbog toga Gordan Grlić Radman mora otići. Čekali smo današnju sjednicu predsjedništva, ali isto tako čekali smo da čujemo što će Plenković i sam Radman reći o ovoj situaciji. Oni ne vide ništa sporno. Ne vide ništa sporno. E pa kad oni ne vide ništa sporno, mi iz SDP-a ćemo podržati inicijativu drugih kolega iz oporbe i zajedno sa njima pristupiti prikupljanju potpisa kako bi se proveo opoziv ovog ministra. I prije nego što me pitate, da znam, znam, prije nekoliko tjedana rekao sam da mislim da u izbornoj godini nema smisla pokretati postupke opoziva pojedinih ministara. Ali trebao sam malo bolje razmisliti prije nego što ću to reći, jer nikad ne znaš kakvu je svinjariju pojedini HDZ-ovac u stanju napraviti. Hvala, ako imate pitanja, tu sam. Ono što je dobro, što uostalom je u stvari i SDP predlagao, pa je vlada nakon toga kopirala, je dio koji se odnosi na ograničenje cijene energenata za građane Republike Hrvatske. To je nužno i to je mjera koja mora ostati. Ono što je loše je potpuni nedostatak sustava,
A imam osjećaj kao da se Plenković jučer popodne sjetio da bi trebalo uvesti nekakvu košaricu i telefonom vjerovatno nekom pobrojao koje proizvode da stavi u nju, jer neki su već i sada jeftiniji od onoga na što je zamrznuta cijena. To je činjenica. Međutim, ponovit ću još jednom. Šta kad prođu akcije? Šta kad prođu akcije? Akcije su po zakonu ograničenog trajanja. Šta kad prođu sniženja? Šta kada dođe prosinac? Što kada dođe sljedeća sezona? Di ste bili 9 mjeseci? Što ste radili? Ne 9 mjeseci. Cijena hrane nama raste već 2,5 godine. U 2,5 godine u prosjeku porast 35%. Di ste bili do sada? I to je problem. Nema sustava. A ako su cijene visoke i ako je teško zaočekivati da će se visoke cijene ikada vratiti na ono što je bila polazna točka, a teško je, onda se mi moramo posvetiti i fokusirati tome kako da osiguramo da građanima primanja rastu. I to je jedan od razloga zašto smo se fokusirali na prijedlog mjere trajnog dodatka i trajnog povećanja mirovina. Što oni umjesto toga nude? Jednokratnu pomoć. Što kad ona prođe? Što ćemo opet čekat milost nekog gospodara, bio to Plenković ili ja, da ljudima onako rukom da i kaže evo, ovo je moja milost. Ne. Mi moramo sustavno urediti i mirovine, i plaće, i dječji doplatak, i sve druge stvari koje ljudima dolaze iz proračuna. Da ljudi, ako ništa drugo, mogu planirati. Da znaju što ih čeka za mjesec, za 3, za 6. Da znaju da ako inflacija 10%, da će onda i porast mirovina biti 10%, a ne 8,5%. E to je ono što nedostaje. I još jedna druga stvar. Ovo što sam govorio. Ciljani porezi na marže onih koji su ih neprimjereno visoko digli. Trgovci, banke. Zašto u Irskoj premijer smatra da je to moguće? Zašto u Sloveniji njihova vlada ide u uvođenje poreza na banke, a u Hrvatskoj majstor dođe i kaže ne znam kako bi to napravio. Pa makni se, ima nas koji znamo. Pa ne živimo mi u ovoj zemlji odjuče da znamo da postoje određeni ciklusi, da nakon turističke sezone, kad smo digli cijene da uberemo nešto od tog turizma, da cijene u pravilu padnu. Pa onda za novu godinu narastu, a onda smo već u ulazu u novu sezonu. Ovo sada i priča koju smo jučer čuli iz jednog trgovačkog lanca, da ga ne reklamiram, da su oni već za petak spremni sa sniženjima i akcijama. Ovo je samo privremenog karaktera. I ne mogu pobjeći tome da se vlada stavila u službu promocije jednog trgovačkog lanca. A konačno, ocjenu uspješnosti ovih mjera dati će svako od nas. Naši roditelji, naši djedovi, bake, naši prijatelji, koji će od sutra pa nadalje poći u te dućane i kada dođu na kraju na blagajnu, procijeniti koliko je to bilo uspješno, a koliko nije. Hvala vam.